Znate. Znam da si ti. Provodimo akciju Sigurno i vješto u prometu u suradnji sa Hrvatskim autoklubom. Posjetili su nas učenici prvih razreda i dječji vrtići. To je nastavak jedne aktivnosti sa školskom djecom radi podizanja razine sigurnosti u prometu i sigurnosti školske djece. Vidimo već da rezultati ovakvih akcija dolaze, ne bilježimo stradavanje školske djece u prometu i evo apel na sve vozače da poštuju prometna pravila i propise i da pomognu najmlađim sugrađanima.